čije? U konkretnom slučaju sud nije obavijestio oštećenu koja nije stranka u postupku, da naglasim, i donio je odluku, odnosno izrekao je krivičnu sankciju optuženom. Zašto nije obavijestio o izrečenoj krivično-pravnoj sankciji, to ne znam, iako je bio dužan. Porodica Arbutina nije dobila ni odštetu na koju po zakonu imaju pravo, a koju treba da isplati osiguravajuća kuća Sarajevo osiguranje. Jovana moga ništa vratiti, ne može nikakav novac. Ja želim samo pravdu. Novac od te odštete mi je potreban da mu sagradim najljepšu kućicu. Jer je on to zaslužio. Ovo krivično djelo okarakterisano je kao ugrožavanje javnog saobraćaja. Za smrt 19-godišnjeg Jovana Arbutine vozač je dobio 6 mjeseci zatvora, 1500 maraka sudskih troškova i oduzimanje vozačke na 6 mjeseci. Za tužioca Žerića ovo je adekvatna kazna. Pa mislim da je odgovarajuća, čak mislim, iskreno da vam kažem, ja da sam optužen za ovakav događaj, nikad ne pristao na sporazum. Gubitak djeteta ostavio